Dan nositelja ratnih odličja Hrvatskog vijeća obrane i Dan udruge nositelja ratnih odličja, iako kalendarski smješten 5. kolovoza, po samoj tradiciji se svečanom akademijom obilježava krajem kolovoza ili početkom rujna i svake godine u drugoj županiji, jer kako ističu, nositelji odličja i branitelji su dolazili iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. A posebno nam je bilo stalo ove godine, zato što ovdje je Livanjska bojišnica, 90% ovih ljudi u završnim operacijama je, ma mogu reći čak i 100%, kad ja vidim ovako koji su tu došli, to su sve ljudi i momci, pripadnici raznih postrojbi od Posavine preko Središnje Bosne do Hercegovine bili na ovoj bojišnici ovdje, dali svoj doprinos. Meni je osobito zadovoljstvo da danas upravo imam priliku da budem domaćin, da se danas Dan udruge nositelja ratnih odličja obilježava ovdje u Livnu. Kao što vidite, posjeta je uistinu impozantna, što je još jednom potvrda uspješnog i dobrog rada naše udruge i koordinacije sa svim udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, jer u biti naš cilj i je to. Biti dio braniteljske populacije Hrvatskog vijeća obrane i hrvatskih snaga i napraviti što više je moguće za braniteljsku populaciju i rješavanju statusa branitelja. Na obilježavanju istaknuto da je udruga i stvorena da bi kroz godine rješavala probleme s kojima se branitelji susreću, od ostvarivanja zasluženih priznanja do materijalne ili bilo kakve pomoći hrvatskim braniteljima. Jedno od najvećih problema je upravo oboljenja braniteljske populacije. Svjedoci ste da svakim danom sve više i više braniteljska populacija, branitelji umiru, a ono što je osobito zabrinjavajuće, veliki broj branitelja je obolio teški karcinom i oboljenja, gdje je normalno potrebna pomoć i susretljivost i društvene zajednice, a i nas koji vodimo braniteljske udruge, da im iznađemo način kako u tom slučaju što više pomoći. Na obilježavanju Livno okupilo se više od 200 članova udruge nositelja ratnih odličja HVO Herceg Bosne, koji svaki mjesec putem svojih članarina prikupljaju novac za oboljele branitelje i obitelji preminulih branitelja. Onda pomažemo kroz institucije, kroz općinska služba za branitelje, županijska ministarstva, federalno ministarstvo, svi oni imaju projekte za liječenje, za stambeno, za ovo, za ono. Trudimo se, svi nam kažu da smo solidni, ali ja mislim da možemo svi biti bolji. Obilježavanje Dana nositelja ratnih odličja podržali su i politički predstavnici Hrvata u Bosni i Hercegovini, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora BiH Dragan Čović, predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto, kao i predsjednica Federacije BiH Lidija Bradara. Istaknuli su da su im zahvalnost, spomeni, sjećanje, trajne obveze da se bore u ostvarivanju konačnog cilja, čemu su težili i svi hrvatski branitelji. Stoga odgovornost političkih dužnosnika napose hrvatskog naroda jeste da kroz institucije sustava vlasti, zakonodavne i izvršne, i sukladno našim ustavnim nadležnostima, izborimo se dalje za našu potpunu jednakopravnost hrvatskog naroda sa druga dva naroda, da se izborimo za naša legitimna predstavljanja svakog od konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, ali i da tako svakako ustrajemo na rješavanju, odnosno na poboljšanju uvjeta za svakog hrvatskog branitelja i na ostvarivanju svih njihovih statusnih prava. Podršku obilježavanju Dana nositelja ratnih odličja pružio je preko svog predstavnika i ministar hrvatskih branitelja Republike Hrvatske Tomo Medved. Svi mi koji smo od prvog dana angažirani u obrani Hrvatske i hrvatskih prostora na području Bosne i Hercegovine smo bili jedinstveni. Znači, to je isti narod, ista duša, isto tijelo, isto srce nas je vodilo, ista vjera. Isto tako, hrvatska država je dužna. Ja to sam svjedok tog vremena i kao dragovoljac hrvatskim postrojbama. Dužna je hrvatskim domoljubima sa područja Bosne i Hercegovine tako reagirati. Isto tako znam jako dobro da je Ministarstvo hrvatskih branitelja otvoreno za rješavanje svih problema koji imaju pripadnici hrvatskih snaga, ponovo naglašavam, hrvatskih snaga sa područja Bosne i Hercegovine. Prije svečane akademije, Dan udruge nositelja ratnih odličja HVO Herceg Bosne obilježen je i polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na livenski spomenik poginulim za slobodu hrvatskog naroda.